U proteklom periodu uložena su značajna sredstva u obnovu i modernizaciju muzeja Bitka za ranjenike na Neretvi, koji je jedan od simbola Jablanice. Posjećuju ga turisti iz regiona i svijeta. Muzej je dio naše istorije. Učili smo u školi, svi smo gledali film i mislim da je to važno sačuvati. Doveli smo svoju djecu da vide. Tako, važno nam je da se to poštuje i da se čuva. Iskreno, vidjeli smo muzej kada smo ušli u grad. Znali smo za most, ali nismo znali za muzej, pa smo obišli most i onda sa djecom došli u muzej. Obzirom da smo i suprug i ja Titovi pioniri, onda volimo da obiđemo ovako mjesto. Nakon 30 godina čekanja obnovljen je i most Bitke za ranjenike, koji je 1991. godine odnijela bujica. Projekt vrijedan više od 1 000 000 maraka zaokružit će cjelokupnu turističku ponudu muzeja Bitke za ranjenike. Uskoro bi trebalo početi uređenje pristupnih staza. Kada pristupne staze budu gotove, most Bitke za ranjenike kao najvažniji eksponat muzeja Bitke za ranjenike bit će otvoren za posjetioce. Obogatili smo postavku, naš izložbeni prostor novim postavkama, postavka je 50 godina filma u čast Bitke za čovjeka, 40 godina rada muzeja, jedna retrospektiva razvoja naše ustanove. Prema modernom društvu isto, dopunjena izložba, izložba etnografskog karaktera, suvenirnica, rat i umjetnost i VR. Načelnik općine Damir Šabanović ističe raznovrsnost ponude u Jablanici kao jedan od glavnih aduta. Naglašava da su rijeke, jezera, planine, mnogobrojne staze, kako planinarske, tako i biciklističke, i planinarski dom, neiscrpan potencijal na čijem unaprjeđenju planiraju i dalje raditi. Ima dosta toga na čemu se radi, prije svega tu su i izmjene prostornog plana kojim ćemo definisati i područja. Imamo mi već definisana područja za turizam, za sport, rekreaciju, ali možemo još proširiti to dodatno i mislim da ćemo i to uraditi do kraja ove godine. Kada se spomene Jablanica, nezaobilazna je asocijacija Jablaničko jezero, koje u ljetnim mjesecima posjećuju kamperi, kajakaši i kupači. Uz jezero tu je čuvena Jablanička janjetina, a ugostitelji kažu kako su imali odličnu sezonu. Sezona nam je bila i više nego dobra, s obzirom da smo novootvoreni restoran, mi smo prevazišli naša očekivanja. Privredni razvoj u Jablanici gašenjem nekoliko prijeratnih preduzeća gotovo je zaustavljen. Iskorištavanjem kao i ulaganjem u turističke potencijale mogli bismo u budućnosti postati jedan od glavnih pokretača razvoja Jablanice, ističu u ovoj općini.